Mislim da je potpuno jasno da se Istarska županija želi solidarizirati sa nogometnim klubom Istra 1961, sa njihovim igračima, pogotovo u ovom trenutku s igračom gospodinom Henri Bell, jer jednostavno ne možemo prihvatiti ono što se dešavalo na našim stadionima u Hrvatskoj u zadnje vrijeme. Ovo je jasno iskazivanje dakle, našeg stava, podrške klubu ljudima koji žele uživati u sportu i vole nogomet i ništa drugo ne žele na stadionima, nego naprosto dobar nogomet sa puno golova. Dobro, sad ste pitanje bilo. Koliko ga ovakva situacija uznemiruje ili motivira da bude još jače? Il demande si cette situation c'est une motivation pour vous ou come è la vostra situazione personale? Unfortunately, for me, it was last 2 weeks, I think. So right now, I always try to put this behind me and continue, because the most important thing is football. That is what I came to do in Croatia. So it's not a motivation. I have my personal motivation, who is my family. So this cannot be more motivation for me. It's normal. It's some situation. I will just like to continue to play my football like I play right now. Župane, sam ova situacija je definitivno tragična. Mi moramo zaustaviti ovakve huligane. Ja ću od ministra tražiti najoštre reakcije i sankcije, jer klubovima naravno, pa ako se može i pojedincima, ako se mogu identificirati ti pojedinci, jer ako se huliganizam i rasizam uspio u velikoj mjeri izbaciti sa stadiona diljem Europe, moramo to učiniti u Hrvatskoj i to spriječiti u korijenima, jer ovo su na neki način početci takvog jednog huliganizma i rasizma u Hrvatskoj i želim sudjelovati u tome da to iskorijenimo odmah. Sada je prilika, zato sam i odlučio napraviti ovaj prijem za gospodina Henrija Bella, zato što on zaslužuje našu solidarnost, zaslužuje našu podršku. On je došao ovdje igrati nogomet, igrati za naš klub, zabijati golove, zadovoljavati naše navijače i želimo stati uz takve ljude koji evo, traže svoju budućnost u Istri, traže svoju budućnost u Hrvatskoj, u hrvatskom nogometu i zato očekujem od vodstva hrvatskog nogometa, a pogotovo od ministra, poznavajući ga jako dobro, uvjeren sam da će on djelovati brzo i oštro i odgovorno.